Poštovani gledatelji, dobra večer u novom izdanju sportske emisije Time Out. Vjerujem kako to je kako dobro znate, hrvatska vaterpolska reprezentacija pobjedom nad reprezentacijom Kine osigurala je ono najvažnije, a to je plasman na olimpijske igre, ali samim tim, odnosno s tom pobjedom, plasman u četvrtfinale. Nadamo se svakako još dodatnim pobjedama naše reprezentacije, ali predlažem sada u samom početku emisije u sljedećih 5-6 minuta poslušamo što su to nakon zaista sjajne pobjede očekivane, rekli izbornik, ali igrači reprezentacije Hrvatske. Primarni cilj je ispunjen, plasman na olimpijske igre u Parizu. Pa da, evo, to je ono što smo željeli. Negdje godinu dana praktički strepili od toga da li ćemo prvo ne u Fukuoki, pa ne u Zagrebu, u Dubrovniku. Evo, sad smo napokon to ovjerili. Ja sam rekao da Hrvatska mora biti na olimpijskim igrama i to je ono što pripada našoj reprezentaciji. Jedno olakšanje, naravno, i sad ćemo pokušati napraviti sve da ovaj turnir završimo na najbolji mogući način. Ali prvi cilj je ostvaren i idemo dalje. Mali komentar na ovu utakmicu, znali smo da će ovo biti jednu smjernovnicu koja je iz Afričke Republike, ali ono što možemo izdvojiti iz ovog dvoboja, da smo nastavili tu odličnu igru s igračem više, ako se ne varam 100%, 9-9, iako vidim po vašem licu da niste baš zadovoljni i provodili smo hard. Pa ne da nisam zadovoljan, nego rekao sam ovakvi protivnicima ne daju pravu sliku, nemojmo se zavaravati nikad sa brojkama. Tako da ne treba uopće voditi računa o toj statistici. Ona odigrana utakmica korektno. Mislim da smo bili motivirani od početka do kraja, da smo napravili ono što smo trebali napraviti, bez pretjerane nervoze, bez pretjeranog trošenja. I ponavljam, prvi i osnovni cilj je napravljen. Sada se idemo pregrupirati i pokušati napraviti sljedeći, još važniji korak. Ući u borbu za medalje, bit će teško, ali ja vjerujem da imamo snage da to možemo napraviti. Da, ne, ja bolje nego da nam najaviti Srbije što možemo očekivati dvije reprezentacije kad se sjam. Pa tako je. Šta reći, jedan vaterpolo klasik, godinama, desetljeće, više od toga. Dvije reprezentacije koje su ostavile trag u svjetskom vaterpolu. Respekt maksimalan prema Srbiji, rezultatima su malo zapeli zadnje 2-3 godine, ali su aktualni olimpijski pobjednici. 6 igrača mi se čini da je iz Tokija zlatnih olimpijaca u Srbiji ovdje, pra tome ne treba više ništa govoriti. Respekt i poštovanje prema njima, ali da imamo snage da ih možemo pobijediti, to je sigurno. Da bi to napravili, morat ćemo odigrati 100% utakmicu svojim mogućnostima. I ja kažem, vjerujem da to možemo, ali danas čeka jedna, naravno, strašno teška utakmica, to je jasno sva. Prvo cilj je ostvareno, naravno, sad ćemo se pripremiti za Srbiju, za četvrtfinale i daćemo sve od sebe da pobjedimo. Naravno da će biti vrlo teško utakmica, to je balkansko derbi, uvijek se zna da neće biti lako. Zadnji put ste igrali sa njima, jer to je momčad sa kojim se čak i nije često sretalo u zadnjih dvije godine u biti Mađarske, da je četvrt finale, sjajna utakmica. Da, mislim da bit će isto teško kako je bilo prije dvije godine, možda čak i puno teže nego što je bilo. I vidit ćemo, nismo se sredili s njima, samo, mislim, znamo. I naravno svaki o svakom znam više manje sve, zato što smo igramo i na, u klubovima protiv i tako da. Sjećam se onih tvojih riječi u Zagrebu, rekao si jamči životom, ide se u Pariz. Ne treba se jamčiti životom, ali ovoga, evo, za pola godine ćemo biti tamo. Pa da, eto, to sam rekao jer sam vjerovao u ovu momčad i našu kvalitetu, bilo je samo pitanje dana. Čestitam, znači, svim igračima, stručnom stožeru i savezu. Dobar posao smo odradili, ali posao nije završen, ostaje još 3 koraka i vjerujem da prvi će biti jako težak protiv Srbije i vjerujem da možemo proći dalje. Međutim, moramo popraviti još malo igru, još malo biti bolji ako želimo otvoriti put ka pobjedi. Ova ti utakmice, kod vi još nam ekipine, zna se pobjednika naprijed, vama vjerojatno malo i dobro doći nešto relaksirajući uvjetno rečeno, jel? Koliko je to, jel to dobro ili opasno, recimo kad onda slijedi, sad jedan susret iz vaše klase svjetske?
A ne mogu reći, ovo je jedan dobar trening, možda i šuterski, igrački, da u nekakve situacije koje će doći samo jedan put, nekakva polu kontra, kontra ili šut, da se izvježba i da se dobije neka sigurnost. S te strane je dobro, ali opet u glavi se moramo pripremiti da će biti puno teža utakmica sigurno u četvrtfinalu i što će dalje ići turnir, tako da s te strane možda je malo teže i nije dobro, ali eto, ja vjerujem da to možemo napraviti taj jedan switch u glavi da popravimo psihološku pripremu. Sam da razmišljate o sigurno o toj utakmici, ali koliko je ona u podsvesti ili baš doslovno onako kao što vi bili utakmicu, pa sad gledali samo i razmišljali o Kini. Razmišljali smo više o Srbiji u načinu da pripremimo neke stvari individualno za Srbe koje nas očekuju, jer smo znali unaprijed pobjednika i htjeli smo biti bolji u tome, u nekim stvarima koje nisu bile dobre protiv Španjolaca, tako da ih ispravimo do te utakmice sa Srbima. Jeste li gledali nešto? Si ti gledao nešto? Gledao sam sa Amerikom i mislim, imali su poteškoća, ali su za kraj pobjedili i pokazali su jednu momčadsku igru, dobru momčadski duh, gdje su iz jedne loše igre se uspjeli preokrenuti bez obzira na isključenje Haloka. Oni su uhvatili zamah prije toga i krenuli su istiza, tako da mislim da nisu slučajno pobjedili i sigurno su jedna vrhunska momčaca, dva odlična individualca u Mandiću i Jasniću. Rino, prije svega čestitke. Onaj primarni cilj je ispunjen, Hrvatska ide na olimpijski igre u Parizu. Hvala. Pa evo, utakmica je bila lagana, ali shvatili smo je jako ozbiljno. Ušli smo sa 100% u nju. I naravno, ispunili smo taj prvi cilj na ovom svjetskom prvenstvu. Ali mislim da nismo mi došli ovdje samo izboriti olimpijske igre. I došli smo se boriti za medalju. I evo, za dva dana se već čeka najbitnija utakmica na turniru po meni sada. Srbija, šta reći Srbima, sve znamo, jedna odlična ekipa, sistem odličan, dva svjetska igrača, Mandić i Jakšić, trebamo i dobro analizirati i dogovoriti se. Ko bi tako utakmici mogao prisutiti izjednačene reprezentacije po vama, što će biti ključ? Pa ne znam, ovdje govorim da tako bitna utakmica presudi jaka, čvrsta obrana, agresivna, jaki blokovi i naravno Marko Bijac. Hvala lijepo. Bo. Evo, mogli smo čuti zaista lijepe riječi, ali ujedno i najavu one utakmice protiv Srbije. Ali u Dohi nije samo nekoliko naših navijača, već naravno i Tonči Vlašić, moj kolega Zubrovačkog vjesnika, javio se, poslao zaista nekoliko sjajnih video uradaka, ali naravno i njegove dojmove kako je zapravo tamo. On se nalazi od početka, vjerujemo kako će tek put Dubrovnika nakon onog finala. Predlažem da poslušamo i njegove dojmove ovih sljedećih svakako par minuta. Ostanite s nama. Lijep pozdrav iz Dohe sa svjetskog prvenstva u vodenim sportovima. Mi naravno pratimo prvenstveno nastup hrvatske vaterpolske reprezentacije, jedinog našeg aduta za pobjedničko postolje, i s obzirom na ono što se događalo proteklih dana, Hrvatska je u igri za pobjedničko postolje, čeka je sada četvrto finale, ogled protiv Srbije, pobjeda je vodi u borbu za medalje. U četvrtak su polufinala, u subotu završava vaterpolski turnir ovdje u Kataru.
Hrvatska je izborila četvrt finale svjetskog prvenstva ovdje u Dohi. Čeka je ogled protiv Srbije. Plasmanom među 8 najboljih ostvarila je svoj prvi cilj. Izborila je plasman na olimpijske igre koje su ovo ljeto u Parizu. Dakle, treće veliko natjecanje za Hrvatsku ove 2024. godine nakon evropskog prvenstva koje je bilo u Dubrovniku, tu u Gružu i u Zagrebu na Savi. Ovo je stadion u Dohi na kojem je hrvatska nogometna reprezentacija prije 14 mjeseci osvojila brončanu medalju, pobijedila Maroko za treće mjesto sa 2:1. Odmah tu do nalazi se Aspira dom, velebno zdanje pod čijim krovom se istovremeno može igrati čak 13 utakmica. U Aspira domu je i svjetsko prvenstvo u vodenim sportovima, između ostalog vaterpolski turnir na koji nastupa hrvatska vaterpolska reprezentacija, i nadamo se da će ona, poput vatrenih na ovom stadionu do, osvojiti ovdje medalju, popeti se na pobjedičko postolje. To je to što se tiče vaterpola. Nadamo se kako će se Tonči još koji put javiti iz Dohe. Idemo sad na mali time-out, ostanite s nama, a potom se okrećemo nogometu, međunarodnom turniru Kup Sveti Vlaho. Odigran je na terenu s umjetnom travom u Gospinom polju. Dolaze nam u studiju uskoro organizatori. Ostanite s nama. Evo, kako sam i rekao da će biti organizator i turnira sa mnom u studiju, međutim neće još, strpit ćemo se sljedećih 8 minuta da nam dođu iz Gospinog polja. Naravno, riječ je o treninzima, stižu nam u studio ravno iz Gospinog polja, ali do tada naravno spremno je dosta toga, video uraci našeg Miša Sureća sa ovog i finalnog dana, ali i sa 3 dana, zaista sjajno. Ostanite s nama, vraćamo se brzo.
Vjerujem kako ste itekako zadovoljni s ovim što ste mogli vidjeti, a jesu li zadovoljni organizatori, to će nam upravo otkriti sad u sljedećih pola sata emisije, čak i nešto više. Olivera Kljajić, Hrvoje Šimunović je sa mnom u studiju. Dobran večer. Dobar večer. Krenut ćemo, vjerujem da će se moji, naši gledatelji složiti s onim zaista mlađim. Oliver, evo vama prednost zaista sjajno, koliko sam mogao i čuti, naravno vidjeti u Gospinom polju. Sjajna atmosfera, veliki broj navijača, a što te kreće za djecu, koliko ih je zapravo bilo, koliko je bilo momčadi? Pa, dobar večer, još jednom, da, prošlo je sve super, sve je prošlo u najboljom tonu. Bilo je oko 36 ekipa, 17 momčadi, 495 djece se je otprilike igrale utakmice od četvrtka popodne kad smo krenuli u 4 i juče popodne kad smo završili sa finalnim mečem u isto tako u 4 sata i dodjelom medalja. Pun program svaki dan. Da, svaki dan Hrvoje, zaista je bilo lijepo vidjeti organizacijski taj dio, sve je prošlo od onog prvog dana što je već Oliver rekao od ovog posljednjeg. Dosta se strahovali zbog vremenskih neprilika koje jesu bile, međutim nije se to toliko na kraju osjetilo. Je, znači organizacijski je prošlo sve u najboljem mogućem redu. Jedno smo se bojali tih nekakvih vremenskih neprilika, bila je najava velikih kiša, znači potopa, ali evo, pogleda nas je dragi Bog, Sveti Laho sačuvao turnir, tako bi to rekao, i prošlo je sve u najboljem redu sa minimalnim padalinama, bez jedne odgođene utakmice, bez nijednog, znači, trenutka da smo morali zaustavljati turnir, i stvarno je sve odrađeno besprijekorno. Da. Nekako se to ne spominje, ali mnogi su to koji su ispratili turnir mogli vidjeti i tekako međunarodni turnir, 36 momčadi, tko je zapravo sve bio u Gospinom polju, teško je svih nabrojati, ali evo od onih možda pogotovo pobjednika da se njih istakne na ovaj način. Stvarno je, znači 36 momčadi iz 5 zemalja, imali smo znači goste iz Slovenije, iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, Srbije i naše domaće ekipe iz Hrvatske. Mogu reći za prvu godinu turnira, stvarno je turnir bio kvalitetan na najvišem mogućem nivou sa jednim Hajdukom, Istrom, znači našim prvoligašima, Domžalama iz Slovenije, Vojvodinom iz Novog Sada. Tako da, to mislim da su nekakvi velikani nogometa, ima takve ekipe za prvu godinu i evo već mogu reći da su najavile povratak i lani jer su stvarno bili oduševljeni, bili su prezadovoljni. I mislim da ova priča samo može rasti i biti sve bolje i bolje. Da, priča će sigurno rasti, vjerujemo već sljedeće godine, kako je rekao Hrvoje, da će biti i istih identičnih momčadi, naravno i veći broj. Međutim, našim gledateljima ipak malo detaljnije zbog čega, odnosno odakle ta ideja za organizacijom ovakvog tipa turnira, vjerujem kako je ovo, a to smo već, čini mi se, par puta istaknuli, prvi ovakvog tipa i da se događa u organizaciji, da se organizirao sa dva kluba, odnosno Škole nogometa Duo Talent i Goško Dubrovnik. Pa gledajte, dobro, ta ideja postoji. Mi jako puno pričamo o nogometu, nama su samo teme djeca i nogomet. Puno idemo po turnirima, puno vidimo, gledamo, snimamo šta drugi rade. I uvijek je bilo kad si na turniru negdje, jao kad će Dubrovnik u turnir, pa daj kad ćete u Dubrovniku napraviti neki turnir. U biti nismo ga ni mogli napraviti, nismo imali ni uvjete. I da se ne ispadne da je ovo sad prvi turnir u Dubrovniku. Bilo je turnira, mi smo prije organizirali na Lapadu i za Dan branitelja, pozivni turnir i pokojnoga Prlendu, ali to nije bilo do duše na ovom nivou i ovako. Ali kad smo dobili umjetnu travu, počeli smo razmišljati o to. E, onda dođe korona, kako je došla korona, tako smo se mi malo opet ugasili i sad smo stvarno sjeli. Prošle godine zamalo da nismo krenuli, pa smo rekli, ajde, nismo još spremni, pokušat ćemo, idemo sljedeće godine. I onda kad smo se nas dva sjeli dogovorili kako to otprilike krenuti, onda smo počeli kucati od vrata do vrata, kome smo sve trebali, od uprave kluba do sportskih objekata, hotela nadalje, i onda je ta priča krenula, ali gdje smo god došli, gdje smo god pokucali na vrata, svi su bili rekli to, krenite, odlično, krenite. Pomoćemo napokon, na bilo koji način. Tako je, napokon, krenite. I jedva čekamo, i tako i bilo, tako smo mi i krenuli taj projekt zajedničkim snagama, jer suradnja između ova dva kluba, dvije škole nogometa je već dugogodišnja. I što je
super stvar za dubrovačku djecu i za dubrovački nogomet. Da. Prvo je već istaknuo kako nije bilo odgođene utakmice, evo zaista uz ove vremenske neprilike. Znamo kako se, na koji se način održava i ostali turniri van naše županije. Koliko je bilo zahtjevno, a vjerujem da jest, na jednom terenu sve održati, odnosno u onom slučaju drugih kategorija godišta na dva? Pa evo, mislim, zahtjevno je, mogu reći da baš je, ali najteži dio posla je bio iskreno sastaviti raspored, znači, jer puno je tu momčadi, neke dolaze u četvrtak, neke dolaze u petak, da se ne poklopi da igraju ekipe tri utakmice dnevno, da igraju maksimalno dvije utakmice, da taj razmak bude nekakav pristan, da igraju ujutro, pa da igraju popodne, pa da stignu poći na ručak, da stignu poći na večeru, ali evo, 78 utakmica u 4 dana, po rasporedu ide utakmica svako 40 minuta kod malaca, svako 50 kod velikih i stvarno smo uspjeli nekako u suradnji sa sucima, sa delegatom, sa gospodarom Mihom Arvilićem, evo kojeg s ovim putem baš moramo zahvaliti, gdje je odradio stvarno jedan vrhunski posao. Ništa nije kasnilo, znači. Svaka utakmica je počimala u minutu, završavala je kako je sve išlo po rasporedu, po planu i evo, 78 utakmica u 4 dana, sve u satnici i stvarno evo, bilo je baš prekrasno. Da. Ako se ne varam, Oliver, u ovom periodu također postoje još neki turniri, igraju se, ako se ne varam, također i dalje. Koliko je tu bilo zahtjevno zvati, odnosno poslati te pozivnice klubovima da dođu s obzirom kako su ostala možda godišta na upravo tim turnirima? Pa i naš cilj je bio ove godine, prve godine, da uspijemo prikupiti što više klubova da im to uđe u njihov kalendar, klubski kalendar, da ovaj turnir Svetog Vlaha postane tradicija. Pošto je prvi put, teško je bilo privući još nekih ekipa, već imaju neke turnire u svojim kalendarima ovo doba godine. Evo imali smo sad turnir, čini mi se tođu u Čitluku, gdje je bio negdje blizu u Hercegovini, gdje su neke ekipe čak iz grada išle. I mnoge ekipe već imaju plan, ali okrećali smo telefone, zrckali smo, tražili smo klubove. Mislim da do godine će ti klubovi, kad čuju sad kako je bilo ovdje, da će do godine, mislim, s gustom doći u Dubrovnik na turnir. Vjerujem kako je prvenstveno, a spomenut ćemo Hajdu koji je osvojio to prvo mjesto u 2012. godište u kategoriji. Vjerujem kako su prvenstveno oni zadovoljni, a već i ovi ostali koji su došli sa strane. I imali su navijače, moramo spomenuti, ako se ne varam, iz Slovenije. Imali smo navijače iz Slovenije, jako puno došlo iz Pule, bilo iz Istre. Naravno, Splićani su tu blizu, dolazili su, bile navijače iz Hercegovine. Kad padne gol, onda vidiš koliko ljudi ima na tribinama, koliko je došlo iz Crne Gore bilo ljudi. Tako da, bilo je lijepo, jako je bilo lijepo, bilo je super. Sve ekipe juče kad su polaze, kad smo se pozdravljali, nijedna, ama baš nijedna nije imala ni malo zamjerke i da nije rekla vraćamo se do godine čak i sa više kategorija nego da je organizacija bila vrhunac, hotel, hrana, organizacija turnira i tako sve ostalo. Da, i još više navijača, još više utakmica i možda koji dan više. Pa znači što, rizik je kad u ovo doba godine radiš turnir na otvorenom. Kad smo mi sjedali, kad? Šta bi bilo najbolje? Da ljeti je to teško ostvarljivo. Da se i hoteli, i gužva, i promet kroz grad, hoteli, da li će dati djeci spavanje u hotelu, neće. Onda smo kontali, pa idu blagdani, pa Božić je, Nova godina, prvi mjesec skijanje i onda je to Sveti Vlaho je bio taj neki povod da napravimo turnir i da to, ako Bog da, krenu neku tradiciju, da i dalje krenemo i da to bude sad jedan pravi međunarodni turnir gdje će svi znati da je tad i tad u tom periodu. Da. Imamo svakako još tema, nastavit ćemo još jačem tempu. Idemo na prvi reklamni blok, ostanite s nama. Evo nas natrag u studiju i dalje tema, naravno, Međunarodni nogometni kup Sveti Vlaho. Hrvoje, vjerujem kako evo zaista i našim gledateljima koji, nažalost, nisu mogli do Gospinog polja, lijepo je zaista istaknuti one koji su bili najuspješniji, pa evo koji su to klubovi bili, odnosno koji su osvojili prva mjesta. Pa evo, znači, prvo mjesto u kategoriji 2012. godišta je Hajduk Split. Prvo mjesto u 2013. je škola nogometa, znači fudbalski klub Stari aerodrom iz Podgorice. I prvo mjesto u 2014.
Naši mladci tu talent, evo, moram stvarno reći, čestitam im svaka im čas, poginuli su na terenu, osvojili to prvo mjesto i lijepo je biti među nekakvim velikanima na postolju pored Vojvodine, Hajduka, Istre, Domžala, naša škola tu talent. Evo. Da. Nagrađeni su oni, ako se ne varam, najbolji pojedinci. Je, imali smo u svakoj kategoriji najboljeg vratara, najboljeg strijelca i najboljeg igrača turnira. Nagrade su pošle u više klubova, znači od Hajduka, Istre, evo, Du Talenta, Adriatika, Starog aerodroma, pošle baš u ruke dječice iz svih klubova. Koja su baš klubova. To zaslužila. Zaslužila, naravno. Oliver, vi ste već spomenuli kako je bilo dosta, naravno, tu i onih i sponzora i svih onih ljudi koji su i oko kluba već, ali naravno i koji vole nogomet, vjerujem kako i nije bilo teško to pronaći, odnosno njih pronaći, dali su svi jednostavno ruke, vjerujem kako će se i oni koji nisu ove godine odazvati sljedeći. Pa da, dobro, mislim sad ovaj turnir smo mi pokrenuli i zajednička ta suradnja, ali ništa, to mi smo sad ispali u prvom planu. Ali ovi ljudi koji se ne vide, koji nisu tu, koji se ne vide, bez njih taj turnir ne bi bio. Ne samo ljudi koji su nam pomogli, nego ljudi koji su fizički svojim radom i trudom pridonijeli ovom turniru. Djelatnici sportskih objekata koje moram naglasiti, koji su se stvarno stavili oko ocrtavanja terena, čišćenja prostorija, sve je bilo uredno, sve je bilo čisto. Znali su 9 sati najveće ocrtati teren. Kad sve završi, spuštati se i ocrtava teren. To se ne vidi. To kad dođeš ujutro, sve je spremno. Djelatnici čistoće povećali su broj kanti, čistili su, mi bi došli, sve je uredno, to se ne vidi. I snimatelji, ljudi na razglasu, to su svi pojedinci gdje ovaj pridonijeli ovom turniru, naravno i medijsko pokrivanje koje smo imali. Tako da ti mali ljudi oko nas su napravili super stvar da naš turnir uspije i da ta slika ode dalje iz Dubrovnika prema drugim i klubovima i gradovima i državama da prikaže jednu lijepu sliku. Ti ljudi su stvarno puno pripomogli ovome turniru. Hrvoje, vi također sa školom nogometa imate iskustva i odlazaka po svim ovim mogućim turnirima i u Hrvatskoj, ali i šire. Pa evo nekakva ocjena, naravno, onako gledajući sa strane, vjerujem kako već danas vidite što je moglo biti bolje, u čemu ste možda čak i bili bolji od ovih ostalih. Pa evo, samo ću sekundu se nadovezati na ovu temu prijašnju što je Oliver rekao za sve te ljude koji su tu bili i sve što je nabrojio, naravno sve stoji to s ljudi koji su baš pomogli, bez kojih ne bi moglo, ali u prvom planu moram istaknuti naše trenere koji su tu bili, sreće 0 do 24, ujutro od prvog trenutka do sreće do zadnjeg zvižduka, na večer do odlaska kući, znači koji su doslovno, mogu reći, skoro spavali u Gospinom polju i evo ovim putem im se stvarno srca moram zahvaliti. I zdravstvene službe sam zaboravio. Da imamo tu, kažem, krasne ljude bez kojih ovo uopće ne bi bilo moguće. I sad to što kažeš, stvarno mi kao škola nogometa, Du Talent i pa evo i Gošk s nama, stvarno puno putujemo, imamo dosta tih turnira, što se reče u nogama i iz toga smo izvukli možda najbolje stvari za naš turnir. I ja ću reći iz mog nekakvog iskustva, mogu reći da je turnir bio stvarno na visokom nivou što se tiče organizacije, uvjeta, hotela, hrane i svega. I evo, najveći klubovi tu, tih naši prvoligaši, kad s njima razgovaramo, su baš bili prezadovoljni. Kad uspoređuju to sa drugim turnirima, u samom smo nekakvom vrhu po njihovom mišljenju i samo dolaze pohvale i kažem, treba zasukati rukave, treba od sutra već početi pripremu za drugo izdanje i mislim da će biti još bolje. A tu će doći, što se reče, za eto par mjeseci, ali znamo koliko je to i na koji način, evo kad pričamo i sa ostalim organizatorima, ne samo nogometnih turnira, zapravo zagrijavanje i organizacija počinje već, što se reče, sutra, ako se ne varam, ako nije to, evo ponedjeljak, onda će od utorka biti već pa, sve u pripremi. Je, to je točno, znači već treba polako početi pripremati ideje, pripremati za dogodine, pogotovo što mi, naš plan nije, znači, turnir razvijati na nekom komercijalnom smislu sa velikim brojem ekipa, a to bude, znači, samo broj. Nekako želimo, znači, zadržati kvalitetu, podići turnir što se tiče kvalitete na još veću razinu, a da bi to uspio, znači, moraš biti stvarno kvalitetan, moraš ponuditi ekipama najbolje da bi se one vratile i da bi, znači, njihova nekakva riječ došla do još većih imena, još boljih klubova kako bi mogli imati, znači, još kvalitetniji i još bolji turnir sljedećeg godine.
Upravo tako, Oliver, evo što se tiče vaše dječice, zaista je veliki broj u školi nogometa i vi, naravno, i škola nogometa Duo Talence po tom pitanju, ali i ostali klubovi mogu svakako pohvaliti. Uvjeti jesu tu, međutim, evo vjerujem kako su upravo ti uvjeti u Gospinom polju doprinijeli da se iz godine u godinu prijavi, odnosno dođe što više djece. Da, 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 uvjeti su osnova svega. Od dobivanja terena s umjetnom travom sve je nekako došlo do ekspanzije i broja djece. I rad je naš, ne mogu reći bolji, radili smo mi i prije, ali nisi imao uvjete da radiš na ovom na čemu sad radiš. A onda na samim tim došla je i ta ideja o ovome turniru koji smo sad ovdje. Tako da to je, ma nema bez uvjeta ništa. Bez uvjeta nema ništa. Kad imaš uvjet, onda lako ti razvijaš djecu i bavimo se sportom, igramo nogomet i turnir, da još igrališta, bilo bi još bolje, još kvalitetnije. Imamo li možda nekih informacija posljednjih, što kažu ljudi, naravno iz grada Dubrovnika, iz Saveza, o onom malom terenu do dvorane Gospino polje, hoće li se možda obnoviti u ovo skorije vrijeme? Pa evo, u razgovoru s njima mislim da je to pred nama, da će se taj teren obnoviti, da ćemo dobiti još jedno lijepo igralište i da ćemo, ako Bog da, do godine turnir možeš proširiti još za jedno godište i da će najmlađi nastupati na novom igralištu. Igrati na novom. Po pitanju o vašoj škole nogometa, koliko je dječice, koliko je trenera za sada, gdje vi točno trenirate s obzirom kako znamo da je veliki teren u Gospinom polju, ono, od jutra pa do mraka zaista ispunjen svaki sat? Pa mi imamo trenutno 220 djece u školi nogometa, 6 trenera koji radi sa tom dječicom i koristimo taj manji teren u Gospinom polju, teren u Hladnici, na Lapadu i Crkva Svetog Mihajla. A utakmice, znači službene ligu, igramo u Gospinom polju na terenu s umjetnom travom, znači na velikom terenu. Da. Goško je Dubrovnik 1-9, naravno osim one seniorske momčadi ima i one ostale, kako je stanje po tom pitanju. Neki su već započeli, seniori nisu, mlađe kategorije su na čekanju, ali ovo je bila izvrsna prilika da se sad pokažu, da se zagriju za ono što slijedi sad. Evo, već sam jutro skrenuo pripreme, već odavno smo u pripremama, ali evo sad je završnica, idemo završne pripreme za turnir u Međugorje. Sa tri generacije nam idu četvrta, petak i subotu. Dvije generacije u Međugorje, jedna generacija ide u Čitluk na turnir. I utorak odmah kreće liga. Kreće Dalmatinska liga. Pioniri, juniori, kadeti, svi kreću u pogon. Tako da, zahuktava se. A onda ćemo do 6. mjeseca, kad završimo, još otići sigurno 2-3 turnira. Liga završi. Koristimo i mi te teren u Gospinom polju, mali teren isto u Gospinom polju. Imamo našu grupicu djece sa posebnim potrebama koji su na malom lapackom igralištu, tako da je. Svuda smo. Svuda nas ima. Znamo koliko je, nažalost, koliko stiže loših vijesti iz Saveza po pitanju sudaca. Sad vjerujem kako je to spomenuo ste već i Miha Arbulića, da kako vam je dao ruke da je bio tu u organizaciji. Nije bilo po tom pitanju nedostataka, svi su napravili svoj posao na vrijeme. Po pitanju trenera, koliko ste zadovoljni, imate li možda tu taj nedostatak ili je to za sada zadovoljavajuće? Struke, naravno, i svega ostalo. Pa slušajte, uvijek bi trebalo biti bolje i više. Jako teško je u našoj poziciji ovdje, u Dubrovniku, na jugu, školovat se, ići dalje. Jer sve što se održava što se tiče nogometa, osim onih prvih skalina trenerskih, koji je u Dugopolju, u Splitu, sve u Zagrebu. Za poć treba odvojiti puno vremena i puno novaca. A mi svi znamo da se od ovoga posla ne može živjeti. Mi smo ovdje treneri koji ovo volimo i koji ovo radimo. I to je posao koji zahtjeva i puno odricanja. E sad, za neke veće licence puno više se treba uložiti, a nije nam tu. Da je barem tu u Splitu, možda bi svi više i ulagali, brže dolazili do nekih većih diploma, učili, školova se. Kad uvijek kažu no, Zagreb, pa treba ići u Zagreb, pa treba po par puta godišnje otići po 7-10 dana, odmah neko se poteže malo ručna, jao, ko će to, od ovas isto ne može živjeti. Tu je naš problem
upozoravali smo, molili smo, govorili smo, može li se UEFA-ine škole prebaciti u Split, da ovaj dio i Dalmacije, pogotovo bliže. Našeg juga, da nam je bliže, da se možemo školovati, da možemo napredovati. Nismo za sad naišli na neko veliko odobravanje, rekli su da će razmisliti, da će vidjeti. Mislim da bi bilo još puno više trenera i puno više kadra kvalitetnoga da nam je bliže školovanje. Da. Prvo je po ovom pitanju, škola nogometa, Duo Talent, jeste li zadovoljni, je li nedostaje vama trenera, znamo, evo Oliver je zaista rekao, lijepo mišljenje, stručno mišljenje jednog trenera, bivšeg nogometaša. Pa evo, mogu reći da imam, znači, krasan tim, znači, krasni ljudi oko sebe, znači, da sve funkcionira, mogu reći, savršeno. Nemam šta reći, osim da sve, kažem, funkcionira stvarno dobro, da je tim složen nekako baš po nekakvoj mojoj mjeri, ono što sam ja rekao što ja želim. I dosta ljudi vam pita kako ste vi to napravili, jeste li vi selektirali trenere, eto. Ja mogu reći da je to napravljena selekcija trenera koji tu rade, koji rade svoj posao stvarno na visokom nivou. I također mislim da, ovo što je rekao Oliver, da fali tu još nekakvog stručnog kadra i da će ga u budućnosti, ja mislim, sve više i više biti. Znači, ljudi početi ulagati u sebe, u svoje obrazovanje, kako bi imali, znači, kvalitetu, kako bi mogli taj tim i, evo, i naš i njihov, mogu reći, pojačati ili nadopuniti sa još kvalitetnih ljudi iz struke. Da. Oliver je već istaknuo ono što slijedi ovih sljedećih par tjedana, čak čini mi se već i ovaj vikend, tjedan, nešto. Koji je plan što se tiče vaših kategorija? Imate li već ovaj vikend? Imamo nekakav već složen plan turnira do kraja godine. Očekiva nas Makarska, pa nas očekiva Međugorje, možda na Brač, Orebić, Zadar, Ploče, Neum. Imamo stvarno veliki broj turnira u kalendaru do kraja godine. Usto nam kreće drugi dio županijske lige u 11 i u 9. I evo, ako se nastavi tempom koji je sada, imat ćemo opet dvije ekipe na završnici i završnici u 11 i u 9, ako bude se išlo po planu. Tako da mislim da se očekiva nas jedna dosta duga i sadržajna drugi dio sezone. Sezona, da. Što se tiče ovih mališana, ali naravno oni koji su već naravno došli do određenog broja godina i preselili u druge gradove, odnosno u druge klubove, možete se pohvaliti, evo, prvenstveno Goško Dubrovnik, naravno i škola nogometa Duo Talent i Župa Dubrovačka i tako dalje, igračima koji su, evo, prvenstveno otišli u Hajduk u posljednje vrijeme. Zaista, evo, javnost to vjerujem kako dobro zna, ali evo, lijepo istaknuti ovim putem još jednom koji su zapravo to mladići zaslužili poziv. Pa da, ono što nama čini čast, to je da su zadnje 3 godine 4 mladića iz kluba pošla u Hajduk. Mislim, to je svima to čast. Mislim da će biti još. Znam, ima najava, da čekamo još jedan odlazak sad u 6. ili 7. mjesecu jednog našeg igrača. To vas čini sretnim. Kad je u pitanju Hajduk ili ovako neći veći rang natjecanja ili veći klub nego što smo mi, to vas jako čini sretnim, jer znate da dobro radite, da drugi klubovi to vide. Nije ni ovo slučajno što su svi klubovi došli ovdje. Vjerujte mi, nije slučajno. Znaju oni rad kako se u Dubrovniku radi i kako ima dobre djece, ima dobri nogometni klubova, tako da nije bilo ni s te strane isto nije bilo problem privući te neke klubove, da kažemo. Tako je, da dođu. Znaju da ima djece, da ima proizvodnje, da se dobro radi. E sad, uvijek kažem ono, uvijek može bolje, ali dobro. Super. Vjerujem kako ćete biti u ovom periodu sljedeće godine, naravno, u Gospinom polju, ali vjerujem kako se dobro zna gdje ćete biti 14. lipnja ove godine. Pa bit ću u Njemačku na prvenstvu. Iću, da moram. Da, sad ću mi gledati šta će 14. biti. Pa prvenstvo svjetsko. Da, se idem. Karte sam već tražio. Mislim da ću imat. Prevoz sam već riješio. Tako, unaprijed. Moram biti prisutan tamo. Koliko zapravo možemo i što možemo? Vidit ćemo. Hoćemo još jednu emisiju na ovu temu? Mogli bi još jednu emisiju. A vidit ćemo kakva će biti forma igrača u 5. mjesecu. Na prvenstvu. Šta će biti s Lukom, šta će biti s Perišićem.
ima do toga još. Ko će se vratiti, ko će biti povrijeđen, tako da, daleko još. Hrvoje nije baš dao neki opširan odgovor, nego se izvukao, pa evo, ostaje nekako pri tobom da mi rečeš ipak malo detaljnije tvoja očekivanja što pa, Hrvatska može... Pa, s nama se nikad ne zna, s Hrvatskom se nikad ne zna. Španjolska, Italija, s nama se nikad ne zna, uvijek težimo najvišem, uvijek smo najbolji sa najtežim reprezentacijama, tako da mislim da je skupina prava za nas. Nama ne odgovaraju male reprezentacije, mi smo vezno najbolji sa najtežima, tako da mislim da možemo daleko. Kako do karata, odnosno jeste li već u ovom prvom krugu došli i rekli ste da imate sve već dogovoreno skoro? Pa dobro, ja karte uspijem dobiti preko Hrvatskog nogometnog saveza kao njegov član i tako, pa predsjednik Topuzović malo tu pomogne i onaj, tako da dođem do karata. Nije problem. Potom jeste osigurani u samom početku, onda dalje je sve dogovor. A, onda dalje, tako je, smješta je dogovor u hodu ako se može. Ako ne, vratiš se doma, televizija i to je to. Da. Hvala vam puno na gostovanju. Vjerujem kako će i Hrvatska, naravno vi u organizaciji već sljedeće godine, kako će biti još bolja, još više momčadi. Nadamo se i puno uspjeha i vaše škole, nogometa, do talenti, Boško je Dubrovnik, 1919 od senjora pa do onih najmlađih kategorija. Nadam se kako se vidimo evo, uskoro sa ovim lijepim temama, novim uspjesima. Hvala vam. Hvala tebi. Evo, poštovani gledatelji, hvala vama što ste i večeras bili uz sportsku emisiju Time Out. Ostanite svakako uz naš program. Mi se vidimo i sljedeći ponedjeljak od 20 sati.